A mi odmah jurimo u Split, tamo nas čeka Tamara Visković koja u gradske izbore ulazi kao kandidatkinja za gradonačelnicu uz podršku stranke Možemo i stranke Nova Ljevica. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama. Za početak, kako biste vi opisali ovu splitsku godinu na izmaku u kontekstu političkog ritma? To je bila dosta teška godina i godina u kojoj se dogodilo u stvari od onih stvari koje su građanima jako interesantne, dakle onome što bi građani trebali primijetiti, tu se dogodilo vrlo malo, a na toj samoj političkoj sceni ona se uglavnom, bar što se gradskog vijeća tiče, svela na izvjesna podbadanja i na u stvari vrlo malo konstruktivnog rada. Ja osobno nisam sretna sa činjenicom da idemo u nove izbore, jer mislim da oni posebno ništa bitno neće promijeniti. Možda će se na neki način neka ravnoteža maknuti malo na jednu ili na drugu stranu, ali u bitnome situacija će vjerojatno ostati vrlo slična, tako da ćemo se i nakon godinu dana susresti sa istim problemima koje ćemo jednostavno onda trebati na neki ozbiljniji način pristupiti. A jesu li ti problemi uopće bili adresirani na pravi način u ovih godinu dana i koji su to po vama problemi? Pa ovdje kad sam rekla problemi, mislila sam na probleme u funkcioniranju izvršne vlasti i na probleme u funkcioniranju gradskog vijeća. Dakle, pritom nisam razmišljala uopće o problemima oni koji osjećaju građani na svojoj koži. Što se tiče, dakle, ovog prvog, što se tiče funkcioniranja izvršne vlasti, tu mislim da će se trebati naučiti neke lekcije o komunikaciji i o kompromisu i o konsenzusu. A što se tiče funkcioniranja gradskog vijeća, njega ipak, bez obzira na sve detalje, diktira većina. Ako ta većina ima kapaciteta da radi ozbiljno, ako ta većina ima kapaciteta da odradi svoj plan, onda ga u stvari manjina ne može diktirati tempo. I sad je pitanje da li ćemo u ovom momentu imati mogućnost da to napravimo. Što se tiče problema koji muče građane Splita, što je ono što bi po vama trebalo biti prvo na dnevnom redu budućeg gradonačelnika, odnosno budućeg gradskog vijeća ili buduće gradonačelnice, naravno? Bojim se da sve probleme koje ja smatram da su jako važni treba istovremeno rješavati dugoročno i kratkoročno. Sad bi bilo prilično komplicirano da ja ulazim u svaki problem pojedinačno, ali mogu dati neke primjere. Recimo, ako mi imamo problem komunalnog nereda, a imamo ga, njega ne možemo rješavati samo kratkoročno ili samo dugoročno. Krenuvši samo u dugoročno rješenje, a dugoročno rješenje bi prvenstveno značilo i bolji sustav odlaganja otpada, značilo bi drugačija vrsta turizma, brendiranje kao neka destinacija koja ima drugačiju vrstu turizma od ove koje sada ima, koja je masovni i prilično destruktivan turizam. Značilo bi još jako puno stvari koje se mogu realizirati, koje se definitivno moraju realizirati, ali koje građani neće osjetiti još dugo vremena. Sa kratkoročne strane, puno stvari koje mi možemo napraviti su u stvari do neke mjere započete, ali su nestale u toj gomili političkog prepucavanja koja je na kraju u stvari preuzela kompletnu gradsku vlast i na kraju smo se svi bavili više manje sami sobom, na kraju smo se bavili time ko je kome šta rekao, ko je na koji način postupio, umjesto da radimo istovremeno akutni problem i dugoročni problem. Ono što smatram da je u ovom momentu će iskrsnut kao nekakav uistinu ozbiljan problem, to je ono što nas čeka, a vidimo kako se podižu cijene, vidimo kako se gube dodatna radna mjesta u splitskom škveru, vidimo kako ljudi ostaju bez posla. Ono što će nas u sljedećem razdoblju uhvatiti, ono što će nam stvarno morati biti prioritetni problem, je borba protiv siromaštva. Pritom ne mislim samo na socijalne mjere. Naime, ako mi kažemo socijalne mjere, onda mislimo sad ćemo mi ljudima dati jednokratno, dvokratno neki novac pa će njima biti bolje. Mislim na to da uistinu moramo napraviti jedan socijalno i rodno ravnopravan proračun, ravnopravnu podjelu javnog novca koja bi onda bila jedan zamašnjak za daljnji napredak. Uzmimo samo primjer jedan koji je možda ljudima najlakše objasniti. Kad vi na bilo koji način ukinete skrb za djecu, kad ukinete skrb za osobe s invaliditetom, za starije osobe, vi ste u tom momentu ne samo oštetili njih, vi ste prvenstveno oštetili njihove majke,
njihovu djecu, njihove sestre i njihove supruge. Vi ste makli žene sa tržišta rada, makli ste žene iz područja obrazovanja, jer je opće poznata stvar i dokazana sa već nizom i istraživanja i nizom statistika da brigu za sve ono za što država, grad ili županija brigu otkažu, preuzimaju žene u obitelji. U onom momentu kad vi napravite jednu socijalnu ravnopravnu raspodjelu javnog novca, vi ste ženu oslobodili da ide na tržište rada, da zarađuje, da se obrazuje. Vi ste oslobodili 50% svoga stanovništva. I zato želim to spomenuti, zato što ljudi obično kad čuju tu frazu socijalno osjetljiva raspodjela novca, to je jedna fraza koja zvuči kruto, koja nikome ništa ne znači i koja zvuči kao nešto što to napišete u programu, tek toliko da budu neka slova. To je vrlo konkretna mjera i mjera koja bi imala utjecaja gotovo na svaku obitelj u gradu. Jer vrlo je malo obitelji koji nemaju problem ili sa skrbi za djecu, ili sa skrbi za stariju osobu, za bolesnu osobu, za osobu s invaliditetom. I zato je naš plan za grad Split prvenstveno vezan uz to da raspodjelu javnog novca učinimo ravnopravno, socijalno i rodno, da učinimo pristupačnijima sve institucije i sve predjele u kojima se vrši upravljanje građanima. To je jedan dio koji je već dobrim dijelom napravljen u Zagrebu i zato ja volim reći da ovako kad me pitaju što vi kao nudite, mi, to je jako lijepo, ne nudimo ništa što već nismo uspješno napravili. Dakle, i kao stranka i ja kao kandidat, svi smo mi već uspješno upravljali, već smo uspješno preuzeli velike odgovornosti, već smo uspješno neki od nas i izašli iz tih odgovornosti. Dakle, ne preuzimamo ništa što mislimo da možemo, nego nešto što smo sasvim sigurni da možemo. Ja se moram ipak vratiti i na ovu izbornu matematiku i u kontekstu onoga što smatrate da možete vratiti ili obraniti kako god. Jurica Pavičić je nedavno analizirajući političku situaciju u Splitu rekao da bi jedan od posljedica ovih ponovljenih izbora moglo biti s jedne strane možda Puljkovo jačanje, ali istodobno i kanibalizacija onih stranaka i političkih opcija koje su mu prirodni partneri. Bojite li se toga? Pa ja se toga ne bojim, ali mislim da ima puno onih koji bi se trebali u stvari realno bojati toga. Mi se u ovoj situaciji ne bojimo ni uspjeha ni neuspjeha. Što se uspjeha tiče, mi smo potpuno spremni na njega i nemamo nikakav problem s njim. Što se tiče neuspjeha, iz njega ćemo nešto naučiti, iz njega ćemo nešto napraviti za svoje konstituiranje u gradu. Ja iskreno ne vjerujem da postoji šansa da mi ne uđemo u gradsko vijeće ili da ne pređemo prag. Ali da li ćemo to napraviti u onoj količini koju smo imali na prvim izborima, to je naravno vrlo upitno, jer ovo u stvari nisu realno izbori. Ovo nije jedan demokratski proces, ovo je referendum. Ovo je referendum za ili protiv i u takvoj dualizaciji u stvari je vrlo teško odrediti ko je taj ko će nastradati. Već se vidjelo da su neki od dosadašnjih partnera gradske vlasti nastradali u samom startu jer više nemaju niti namjeru izlaziti na izbore. Koliko tu sa druge strane može dobiti desnica, to je meni vrlo teško sada za predvidjeti. Naime, HDZ je izašao sa jednim kandidatom koji je dosta umrtvio izbore. Naime, u prošlom sazivu Puljak je imao jednu dobru situaciju za sebe, utoliko da je uistinu mogao na neki način, ružno rečeno, plašiti ljude kandidatima koji su dolazili s druge strane i bili su dosta jaki. U ovoj situaciji gdje ima jednog onako građanskog, vrlo umjerenog, vrlo fino nastrojenog kandidata kojemu se u stvari ne može naći onaj element za ismijavanje koji se radio prema bivšim kandidatima, sad tu trka već postaje malo umjerenija. To više nije kandidat s kojim možete plašiti građansku klasu, već tu neku građansku situaciju morate sami stvoriti. Ne možete jednostavno staviti kao suprotnost prema nečemu drugome. Sasvim je sigurno da će sve opcije osim HDZ-a i Puljka se morati dodatno potruditi. A ne samo da će se morati dodatno potruditi, nego zato imaju iznimno malo vremena. Ovo su izbori koji su vrlo kratki i stavljeni su u jedno vrijeme godine koje je za Split praktički izgubljeno.
Naime, u ovom momentu kad počinje sezona, kad se grad puni turistima, kad ljudi počinju iznajmljivati restorane, počinje raditi sve u 16, ugostiteljstvo, sve one moguće agencije, sve one moguće usluge koje idu prema turistima, sad ljudi rade 24 sata dnevno. Politika im se potpuno izgubila iz fokusa i u stvari ih ta priča već vrlo, vrlo malo zanima i vrlo malo je prate. I onda imamo još i vikend koji je praktički spojen sa praznikom. U Splitu, početak sedmog mjeseca, svi idu ili na otoke, ili negdje na vikendicu, ili ako rade, rade čitav dan. I u stvari to je jedan termin koji jako dobro paše velikim igračima, oni koji imaju neku glasačku mašinu, oni koji imaju neke svoje načine da na izbore izvuku svoje glasače, dok svi mi koji u stvari ovisimo o običnom građaninu kojeg moramo uvjeriti da smo mi uistinu jedan glas koji bi se morao čuti u gradskom vijeću, da smo mi ako ništa drugo jedan nevjerojatno dobar korektiv koji se već do sada pokazao kao veliki korektiv, to je nešto što je za nas sad dosta teško na ovim izborima, ali mi ćemo naravno napraviti sve što je u našoj moći da nas se čuje. Gospođo Visković, puno hvala na vremenu i uključenju u naš program. Tamara Visković, kandidatkinja Nove ljevice i stranke Možemo za gradonačelnicu Splita, bila je uživo s nama. Hvala vam.